I dobro svima, dobrodošli u novi Naukovac, ja sam Veselo Znanje. Danas idemo na potpuno novi video, ali prije svega želim bih vas zahvaliti zbog toga što smo već došli do 326 pretplatnika. I također, ako još niste znali, sada imam i vlastitu Facebook stranicu, tako da ako imate Facebook, svakako me zapratite na Facebooku. A sad idemo na video. Iako su tijekom povijesti propagande totalitarnih režima tvrdile da znanost i vjera ne mogu ići zajedno, da znanstvenik ne može biti vjernik, a vjernik znanstvenik, povijest im ne ide na ruku, jer su kroz povijest Hrvatske, Europe i svijeta mnogi znanstvenici ujedno bili i vjernici, ponajviše kršćani. Ako vam se ovaj video svidi, svakako ću onda snimiti još jedan dio. Danas imamo top 10 znanstvenika, a onda ćemo imati još 10 znanstvenika. A sad krenimo. Na 10. mjestu nalazi se Sir Francis Bacon, engleski filozof koji je živio od 1561. do 1627. On je poznat po uspostavljanju znanstvene metode istraživanja utemeljene na pokusima i zaključcima. U svom dijelu De interpretazione nature premium, Bacon je postavio svoje ciljeve otkrivanje istine te služenje zemlji i crkvi. Iako je svoj rad zasnivao na pokusima i razmišljanju, odbacio je ateizam kao rezultat nedovoljno duboke filozofije rekavši: točno je da malo filozofije gura čovjekov um u ateizam, ali duboka filozofija dovodi umove ljudi do religije, jer do čovjekov um promatra štrikane sekundarne uzroke, ponekad se može zaustaviti na njima i ne ići dalje, ali kad ih pogleda kao združeni i međusobno povezani lanac, mora se uzdići k providnosti i božanstvu. Na 9. mjestu je njemački matematičar i astronom Johannes Kepler, koji je živio od 1571. do 1630. On se bavio svjetlošću i utemeljio zakone kretanja planeta oko Sunca, te došao do zaključka o univerzalnoj gravitaciji. Učinio radikalan zaokret u modernom smjeru astronomije uvođenjem ideje o sili. Bio je iznimno odan i pobožan luteran, a njegova su djela sadržala zapise o tome kako svemir i nebeska tijela održaju trojstvo. Kepler nije bio izložen nikakvim progonima zbog svog otvorenog zalaganja za heliocentrizam i dopušteno mu je da ostane u katoličkom Grazu kao profesor čak 5 godina. Na 8. mjestu nalazi se Galileo Galilei, italijanski astronom, matematičar i fizičar koji je živio od 1564. do 1642. On je isto tako bio pobornik heliocentrične ideje nasuprot geocentrizmu, tvrdio je da se Zemlja okreće oko Sunca, a ne Sunce oko Zemlje, ali nije imao dokaze za svoje teorije, te zbog toga se morao odreći svojega učenja. Međutim, iako se pokušava prikazati da je on uvijek bio u sukobu sa religijom, to zapravo nije točno. On je izričito rekao da Biblija ne može pogriješiti, a svoj sustav je vidio kao alternativnu interpretaciju biblijskih tekstova. Na 7. mjestu je francuski matematičar, znanstvenik i filozof René Descartes, koji je tijekom života bio duboki rimokatolik sve do posljednjeg dana. Njegova poznata rečenica cogito ergo sum, mislim dakle jesam, možda najbolje opisuje njegov život i znanstveno djelovanje. Za njegovu filozofiju posebno je značenje imala religija, jer je on htio da njegova filozofija bude osvojena kao standardni katolički nauk. Razvio je sustav u kojem je Bog bio važan i jedino kad bi Bog postojao, onda bi se mogli vjerovati svojim osjetiljima i logičnom mislenom procesu. Na 6. mjestu je Blaise Pascal, francuski matematičar, fizičar, izumitelj, književnik i bogoslov, koji je postavio temelje za teoriju vjerojatnosti, izumio kalkulator i postavio principe tlaka i vakuuma. 1654. doživio je duboku spoznaju Boga, što je njegov studij usmjerilo od znanosti prema bogoslovlju. Počeo je objavljivati bogoslovne radove, a njegov najutjecajniji teološki rad Penses, misli, bio obrana kršćanstva i objavljen nakon njegove smrti.
Njegove zadnje riječi bili su: "Neka me Bog nikad ne napusti." Na petom mjestu nalazi se Sir Isaac Newton, koji živio 1642. do 1727. koji je bio neosporeni genij na području optike, mehanike i matematike. U svojoj znanosti, uključujući kemiju, brojeve je smatrao središnjima. Međutim, manje poznato je činjenica da je bio odan vjernik i da je smatrao da su brojevi uključeni u razumijevanje Božnog plana za povijest u Bibliji. Puno je radio na biblijskoj numerologiji, ako neki dijelovi njegovih uvjerenja nisu bili pravovjerni, smatrao da je bogoslovlje vrlo važno. U njegovoj sistematizaciji fizike, Bog je u biti prirode i apsolutnosti svemira. U svom dijelu principi ustvrdio je najljepši sustav sunca, planeta i kometa, mogao je nastati jedino iz zamisli vlasti inteligentnog i vođenog bića. Na, ja mislim, četvrtom mjestu je Robert Boyle, koji živio 1791. do 1867. jedan od utemeljitelja kraljevskog društva, koji je bio, kako bi se to reklo, kemičar, fizičar, ali je također bio i odani kršćanin. U svojoj operuci ostavio novac za niz predavanja ili propovjedi koje se još uvijek održavaju da bi se obranila kršćanska vjera od tvrdokornih nevjernika. Kao pobožni protestant posebno se zanimao za promicanje kršćanstva u inozemstvu, te je financirao prijevod i izdavanje Novog Zavjeta na irskom i turskom jeziku. Godine 1690. svoje bogoslovne poglede konstruirao u svom dijelu Kršćanski virtuoz, koji je napisao da je pokazao da je priučavanje prirode središte vjerske dužnosti. Boyle je pisao protiv ateista svog doma i bio je pobožniji kršćanin od svojih suvremenika većine. Na trećem, ja mislim, mjestu se nalazi Michael Faraday, koji je živio 1791. do 1867. Bio je jedan od najvećih znanstvenika 19. stoljeća, a njegov rad na području elektriciteta i magnetizma evolucionirao fiziku i drastično utjecao na puno aspekata našeg današnjeg stila života koji u njemu ovise, uključujući računala, mobitele i internet. Bio je pobožan kršćanin, pripadnik sandemanista protestantske sekte koja je utjecala značajno na njega i na načine koje je pristupao u interpretaciji prirode. Na posljednjem mjestu nalazi se Albert Einstein, koji je živio 1879. do 1955. Jedan od najpoznatijih i najgenijalnijih znanstvenika 20. stoljeća, možda najpoznatiji po svojoj formuli E je mc na kvadrat. Međutim, neke stvari koje su njemu možda manje poznate jesu njegova duboka vjera u Boga. Što se posebno vidi u njegovim izrekama: "Želim znati kako je Bog stvorio ovaj svijet i nisam zainteresiran za ovaj ili onaj fenomen u području ovog ili onog spektra znanosti, želim znati njegove misli, ostalo su detalji. Bog se ne kocka i najpoznatija znanost bez vjere je hroma, vjera bez znanosti je slijepa." U jednoj poznatoj priči, kad je jedan ateistički profesor na sveučilištu tvrdio da je zlo dokaz da Bog ne postoji, utvrdio je da kao što tama nije dokaz da svjetlo ne postoji, isto tako zlo nije dokaz da Bog ne postoji, nego zlo nastaje onda kada nema Boga. Ako vam se ovaj video svidio, ostavite like tako da ćemo nasnimiti i drugi dio.